Gdje ste ljudi, šta ima, kako ste mi? Sprema se nova godina, Božić je prošao, svima kome nismo čestitali, Čistači mozga kanal na YouTube želi sretan Božić unazad i ostale praznike, a sada još malo, evo još jedno 7 sati otprilike do dočeka nove godine, odnosno do nove godine. Moram vam reći, bit će to uspješna godina za svi u nas. Ako Bog da, nemojte odustajati, budite jaki, izdržite. Da, šta ćeš, idemo u novu godinu. Ove godine nije mogao kanal da izbacuje neke nove klipove, ali iduće godine imamo ne cijelu godinu, nemamo cijelu godinu. Ako gledamo cijelu godinu kao godinu, onda to brzo prođe. Možemo reći imamo 365 dana, što znači 365 video klipova. Puno toga ćete vidjeti na kanalu Čistači mozga. Desile se neke stvari u ovoj godini koje su nas spriječile da radimo, ali ove godine nastavljamo, odnosno iduće, ove sad što dolazi. I želim se zahvaliti onima koji nas podržavaju, želim se i zahvaliti onima takozvanim hejterima. Svima hvala. Ovaj kanal će se od sada da raste, razumijete, i imat ćete dosta da vidite. Ako Bog da, bit će to jak sadržaj, odnosno, kako bi rekli, content. Želim se zahvaliti svim ljudima koji su bili u ovoj godini, kao i do sad, uz mene, svojim roditeljima, naravno, bratu, a ima i neki ljudi koji su došli iz ničega. Ima neki ljudi koji su nestali, ali za ono što je nestalo, za ono što je prošlo, njima i vrijeme prošlo, tako da šta nas boli briga, mislim. Idemo dalje. I za one koji su se pojavili tako i uljepšali mi, tako da kažem, i život i dan taj, želim veliko hvala, a među njima su neki i youtuberi. Uglavnom, pozdrav za Amera Manova, kompleksaš, svi ga znate, dobar momak, ima dobrog sadržaja. Ako želite da vidite neke dobre sadržaje, otiđite na njegov kanal i uživajte u godini. Imate 365 dana, to je, kako sam već rekao, 365 video klipova. Ako naravno izbacujete svaki dan, ali potručemo se da bude i više, ako ne. Znači, naš cilj je da rastemo. I rasti možemo samo kako? Zajedno. Ne podijeljeno, ne nikakve podjele, znači nikakve. Nacionalne, vjerske odbaci. Ništa. Pametniji, onaj nije dovoljno pametan, sve to. Odbacite, nemojte nikog podcjenjivati. Ako želite dobro, onda će vam se i dobro vratiti. Mislite na sebe. Budite jaki. Uživajte i
rastimo zajedno. Učinimo ovaj svijet boljim mjestom. Vaš Fadil Davutvendić, kanal Čistači mozga. Pozdrav ekipi, odnosno što bi jedan youtuber rekao i ta raja, pozi boš.